Dakle, praktično 2 do 3 tisuće učenika nije pisalo na ispite iz spomenutih opravdanih razloga, bilo zdravstvene prirode ili nešto slično. Nacionalne ispite, evo, 3. godinu za redom radili su članovi stručne radne skupine, svaka stručna radna skupina ima po 5 članova uz stručnu radnu skupinu za prilagodbu, recenzenti, prevoditelji, lektori i u konačnici spravljalo ih je 332 ocjenjivača koji su javnim pozivom selektirani jer je broj prijavljenih ocjenjivača bio znatno veći, što je dobro jer time dobijemo sve kvalitetnije učitelje na tom zahtjevnom poslu. Na ovaj način preko data e-škole HR, preko karneta, dakle svaki učenik, odnosno roditelj, a onda i učitelji, odnosno ravnatelji škola tijekom sutrašnjeg i preksutrašnjeg dana. Dakle, ako će vas zanimati kad će škole dobiti rezultate, danas objavljujemo, dakle, za vas i za hrvatsku javnost na nacionalnoj razini, a tijekom sutrašnjeg, dakle, utorak i srijedu, ukoliko ne bude eventualno nekih tehničkih problema kod samih škola, a što se tiče karneta, oni već imaju dovoljno iskustva sa nizom drugih sličnih stvari, tako da kod njih zasigurno ne bi trebalo biti problema. I na kraju, ono što vas zanima, najviše vjerojatno, a to su rezultati. Međutim, prije samih rezultata, samo da kažem po kojem smo kriteriju i ove godine, dakle, uspješnost učenika razvrstali u četiri. I ono što je možda jako važno da ovaj slajd zapamtite, iz razloga što će se on reflektirati na bolje razumijevanje postotne riješenosti svakog sljedećeg ispita za koje ćete dobiti informaciju. Naime, bilo bi idealno kad bi, ili preporuka, kad bi postotna zastupljenost na ispitu bila 50%. Tolerantno je između 40 i 60%, to znači da ti ispiti spadaju u srednje teške ispite. Ako su ispiti lagani, onda je, dakle, postotak onih koji su ostvarili taj postotak veći od 60, ako su teški, onda su manji od 40. Ali idealno je ovo u lijevom stupcu, kad bi imali 50% srednje teških, 25% teških i 25% laganih, a ono što je krajnje teško do 10%, odnosno što je krajnje lagano također do 10%. Dakle, to su smjernice kojima se vode naše stručne radne skupine na temelju psihometrijske analize ispita i od prošle godine, jer jednostavno, dakle, želimo postići distribuciju prirodne zakonitosti, a to je Gaussova krivulja. Vidjet ćete na jednom dijagramu kako to izgleda. Evo, što se tiče hrvatskog jezika, dakle, prosječna riješenost je 53,50%, ispod osnovne razine je 4,1% učenika, osnovna razina 36,3%, srednja razina 51,2% i napredna razina 8,4%. Evo, na hrvatskom jeziku, dakle, sa 53,50% uspjeli smo gotovo postići ciljani, dakle, onaj ideal, a to je da postotna riješenost bude negdje oko 50%. U stvarnom životu to naprosto gotovo nije moguće. Dakle, nama je cilj u Nacionalnom centru, planirao sam to reći kasnije, ali evo sad, da mi postotnu riješenost svih ispita stavimo u raspon od 45 do 55%. Vidjet ćete, ovaj put smo vrlo blizu toga, ali sada ne prejudiciram, vidjet ćete. Ono što je sigurno zanimljivo, ja vjerujem i za javnost, a osobito za prosvjetnu javnost i za naše učitelje, a naravno i za naše učenike, da su ove godine učenici postigli znatno bolji rezultat po pitanju pisanog ispita. Dakle, prošle godine smo imali 0 bodova, kao što se iz ovog dijagrama da vidjeti, 43%, a ove godine 20% manje. Što znači 0 bodova? To znači, to su oni učenici ili koji nisu imali dovoljan broj riječi, na ispitu iz hrvatskog jezika za 4. razred, to je 100 riječi, ili su promašili, kolokvijalno rečeno, temu, ili su predali prazan ispit. Znate koliko ih je predalo prazan ispit? 35, brojkom i slovom. Samo 35. Dakle, imamo gotovo nešto što je nevjerojatno, vrlo visoku razinu ozbiljnosti po pitanju, dakle, pisanog zadatka,
a to što evo određen postotak nije imao dovoljan broj riječi ili nisu baš do kraja pogodili očekivanu temu, to je nešto što je razumljivo. Ja ću ovaj rezultat usporediti s nečim što ste neki od vas pratili prije nekoliko mjeseci kad smo negdje u ovo vrijeme prošle godine objavili rezultate čitalačke pismenosti učenika četvrtih razreda na razini dakle provedbe u 57 zemalja svijeta. Hrvatska je po tim rezultatima, samo da vas podsjetim, bila sedma u svijetu. Ispred nas u okviru zemalja EU samo je bila Irska. Dakle, sve druge zemlje EU po razini čitalačke pismenosti koja je u dobroj mjeri sve